Poštovane gledateljice i gledatelji, dobra vam Badnja večer. Večeras malo drugčiji peti dan. U adventu ističu se pojmovi kao što su nada, mir, radost, veselje, ljubav te vjera koja nas je potaknula za prvi dio večerašnje posebne emisije. U nastavku jedina rubrika koja se u petom danu nametnula kroz ovih 12 sezona, a to je knjiga Podvor. Večeras smo svi u studiju i Matija je na Skype vezi. Njega ćemo uključiti nešto kasnije u emisiju. Marijana, nada i vjera trebale bi se kriti u nama neovisno o tome što radimo i vjerujemo li u nekog Boga. Pa je li to uistinu tako, posebno u današnjem vremenu? Pa tu postoje vrlo često nesuglasice. Ja ću na početku reći da ću na temu vjerovanja biti osobna i subjektivna jer drugačije ne može i ne želim se zatvarati u neki čisto akademsku pozu. Sada malo objektivnije. Vrlo često ljudi koji smatraju za sebe da ne vjeruju, da nisu vjernici u religijskom smislu, ne vole da im se kaže i vi morate u nešto vjerovati. Ja mislim da svi moramo u nešto vjerovati. Pa barem mislim, vjeruju u ljubav, ako ništa drugo. Pa da, ljubav je najvažnija, ja vjerujem u ljubav, ako ćemo kod osobnog, bez ljubavi ništa. Ali njima je više stalo do distinkcije između religijske vjere i načina na koji oni misle. Ja mislim da oni misle da oni prihvaćaju znanstvenu metodu kao optimalnu metodu spoznaje svijeta, a one stvari koje ne rješavaju znanstvenom metodom jer ona nije svemoguća, da oni rješavaju onim što je najvjerojatnije. Oni jednostavno imaju skepsu, smatraju da religija previše toga tvrdi što ne možemo znati, da se zapravo treba puno manje toga tvrditi. Znamo stvari koje možemo provjeriti. Moramo imati neke osjećaje, intuicije, inklinacije i stavove kompleksne koje uključuju i osjećajni dio i racionalni dio, ali da kompleksna religijska učenja možda tvrde previše ili da sigurno tvrde previše, da ne mogu dokazati to što tvrde. Sad, stvar vjere. Da, svi moramo u nešto vjerovati. Ja mislim da vjera sadrži i taj jedan racionalni dio, dakle, opis stvarnosti koji bi trebao biti logično koherentan i koji bi se trebao oslanjati na prirodne znanosti. Mislim da je znanstvena metoda optimalni oblik spoznaje. Ja vjerujem u znanstvenu metodu. Vjerujem, kasnije ću govoriti kod knjiga, u prosvjetiteljstvo, u smislu da prosvjetiteljstvo ima snagu da ta misao je jedino što nam nudi nadu i snagu da se samo popravlja i da predstavlja nekakav univerzalni oblik znanja, jer su religijska učenja koliko god težila univerzalizmu, sve religije na svijetu ne poučavaju isto. Ja mislim da je u redu, da je nužno imati taj racionalni pogled na svijet, znanstveno utemeljen, da je jako pogrešno i opasno drmati temeljima prosvjetiteljstva i propovijedati stvari koje su baš protuznanstvene ili antilogične. Dakle, da bi prirodne znanosti i logike trebalo biti nešto što sve obavezuju, a izvan toga, iznad toga, ljudi imaju slobodu vjerovanja, vjerovati u što žele. A mislim i da je čak područje vjere treba biti otvoreno za dijalog, jer vjera ima taj racionalni dio, ima dio slično kao humanističke znanosti. Mislim da su humanističke znanosti negdje između vjere i prirodnih znanosti. Mi smo humanističkim znanostima svjesni toga da uvijek smo ograničeni vlastitom perspektivom, vlastitom kulturom i pokušavamo obuhvatiti što više kulture, što više različite gledišta, ali ako smo pošteni, priznajemo vlastitu nekakvu ideološku primarnu poziciju. Jesmo li konzervativni, jesmo li feministi, jesmo li antifeministi i slično. I mislim da vjera ne bi trebala biti tabu, da je jedina nada, to je čak i prosvjetiteljska nada. Ne mislim da je prosvjetiteljska ono naivno dobro, u smislu mi ćemo demistificirati sve. To je isto mit. Mi ćemo demistificirati sve religije i onda će ostati samo kao znanstveno znanje. Ali mislim da čak i na području vjerovanja treba biti moguć dijalog. Ono što je u vjeri, s jedne strane vjera ljude motivira na jako dobre stvari, daje im smisla u životu i to je pozitivna strana vjere. S druge strane, negativna strana vjere je to ako vjera postaje rigidna,
ako može ljude inspirirati rigidno fundamentalističko vjerovanje na zlodjela, to smo svjedočili u svim velikim religijama kroz povijest i sadašnjost, i može biti nasilna ako se nameće drugima i može biti ograničavajuća ako nam ne dopušta da je preispitujemo, da pogledamo stvari s drugog gledišta. Ja mislim, mene je moje obrazovanje humanističko istreniralo da pokušavam sagledati stvari dijaloški kroz više prizmi perspektiva i da me toga nije strah. Mene nije strah preispitivati svoja vjerovanja, a opet su mi moja vjerovanja potrebna. Što se tiče religijske vjere, ja mislim da se kršćanstvo mi je najviše dalo, jer mi je najbliže, da se od religija, svetih knjiga može puno toga dobiti, ali meni je sasvim strano da budem ograničena dogmatskim aparatom jedne religije i da postoji neki tabu propitivanja i razgovora o tome. Hvala ti, Marijana. Aleksandra, kad smo kod logike i vjerovanja vjere istine, možeš li to malo prokomentirati i staviti u kontekst konkretno današnjeg situacije u pandemiji, vjerovanja i nevjerovanja u razni sukobi koji nastaju iz toga? Vjera je domena emotivnog, pri čemu emotivno kada je dovoljno osjećaj, unutarnji osjećaj, sve prožimajući osjećaj koji u trenutku kada dovoljno naraste postaje percipiran od strane pojedinca kao nešto što je sasma logički, kao nešto što je sasma prirodno. U tom smislu, u tom se trenutku gubi granica između vjere i onoga što u biti postaje tvoja stvarnost. Pripremajući se za emisiju, želio sam napraviti dihotomiju između religijskog vjerovanja i vjerovanja ljudi koji ne vjeruju nužno u jednog jedinstvenog tvorca, autoriteta koji raspolaže životom, smrću, sudbinom, kaznom, naravno uz postojanje sad već legendarne slobodne volje, da bih ubrzo došao do toga da je vjera danost, čak i za ljude koji ne vjeruju u tog tvorca. Ako govorimo o ljudima koji vjeruju u monoteističkog Boga, kod njih vjera vrlo brzo postaje istina. To je jedan vrlo konkretan sustav hijerarhijskih istina prvog, drugog i trećeg reda postupanja, nagrada i kazni, pri čemu se cijeli život na kraju kao u jednom ljevku svodi na konačni, odnosno na konačni sud, i u tom trenutku samo su praktički dvije opcije, ili vječni život ili također jedna degenerirana verzija vječnog života u nemilosti upravo tog tvorca. Ali svi ostali koji također žive, također se boje, također vole, također dočekuju sutrašnji dan, oni to ne bi mogli činiti ako bi se samo vodili nužnom provjerljivošću onoga što trenutno čine, ako bi u svakom trenutku imali, a to ne postoji, neki konačni izvanjski autoritet potvrdu da je to što čine dobro. Ti, kada ustaješ i pripremaš doručak svojoj djeci, kada s njima prolaziš kroz njihove bolesti, kroz njihove strahove, kada stvaraš neko veliko djelo, bilo ono literarne prirode, bilo ono inženjerske prirode, kada nekoga voliš, kada nekoga gubiš, ti to ne činiš zato jer u tom trenutku imaš ultimativnu potvrdu da to što činiš je ono što treba činiti u tom trenutku. Tebe očito nešto vodi ka tome. Neko može to analizirati biologijski pa gledati je li to neka genetska uvjetovanost, je li to društvena uvjetovanost, je li to obiteljska uvjetovanost, ako smatramo da je obitelj nešto što, da je nekakav korpus separatum u odnosu na društvenu uvjetovanost. Ali nam to ništa ne govori zašto onda sutra ustajemo, zašto to radimo, a ne znamo da je to nužno dobro. Radimo zato jer vjerujemo. I u tom smislu ja ono što je danost i ljudima koji percipiraju stvarnost kroz tog autoriteta religijske prirode i ljudima koji ga ne percipiraju na taj način, ali svejedno idu kroz taj život, bore se, vjera u život, u životnu borbu kao takvu. U tom smislu to je ono što je ljudima zajedničko na kraju dana i to je ono što se ne može izbjeći. U suprotnom, ako se ne vodimo time, a ima takvih ljudi, ti ljudi postoje i znamo ih kao samoubojice, oni u jednom trenutku procjenjuju pod utjecajem ovim ili onim, ali ne ulazeći u njihovu apsolutnu istinu kao takvu, da to sljedećega dana više ne treba činiti, da ne treba ustati, da se ne treba boriti, da ne treba pružati otpor, da se više nikad neće voljeti, da se više nikad neće živjeti u pravom smislu te riječi. U tom smislu, taj gubitak vjere, vjere u život, u životnu borbu, ja izjednačavam život i borbu,
je upravo ono što je još prije 400 godina Thomas Hobbes, promatrajući život gotovo mehanicistički, kao vječno kretanje, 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 a smrt tumačeći kao konačni prestanak kretanja, kao sat, ako gledamo srce, kao sat koji se gasi, u tom trenutku više nema života, a čim života nema, znači da nije ni bilo vjere da se taj život isplati živjeti. Lana, pa je li se onda čovjek zapravo predao Bogu tako lako da bi si olakšao postojanje? Tu je sad pitanje onoga što bi Fromm nazvao iracionalnom i racionalnom vjerom. Fromm je rekao da bi iracionalna vjera bila ona gdje mi zapravo vjerujemo nekakvim položajima moći, odnosno autoritetima, odnosno dogmama i tako dalje, gdje bi racionalna vjera bila zapravo ona koja proizlazi iz nas, ali ne samo naših osjećanja, već i naših razmišljanja. Dakle, gdje bi ta vjera predstavljala više karakternu osobinu nego vjeru u nešto točno određeno. U tom smislu zapravo ću se složiti sa Aleksandrom Šereko i napomenuti nešto čega se dotakla i Marijana, a to je taj problem da mi vjeru nužno vežemo uz religijsko, pa će nam vjernici biti nužno ljudi koji vjeruju u Boga i apsolut, što mislim da nije u redu i da je vjera nešto što pripada svakom čovjeku, bez obzira vjerovao on u apsolut ili ne vjerovao apsolut, bio religiozan ili nereligiozan, upravo iz ovih razloga koje redom nabroja Aleksandar. Naime, da bi se uopće probudili ujutro i krenuli u dan, nama je potrebna vjera. Sve vjera u sebe, kao prvo. Vjera u sebe, vjera u život, životnu borbu, kako Aleksandar rekao. Sve nas na kraju krajeva goni vjera i ljude koji su, ajmo reći, ateisti, a znanstvenici, to su ljudi koji vjeruju u znanstvenu metodu. Dakle, mi tu ne govorimo o nekakvom ispraznom vjerovanju koje nužno nema racionalnu podlogu empirijsku, ali vjeruješ u znanstvenu metodu, vjeruješ u hipotezu koju si na bazi promatranja i određene metodologije postavio. Ali vjeruješ u to, vjeruješ u rezultate koje ćeš dobiti kakvi oni god bili. Dakle, sve na zapravo... Pa čak da se malo maknemo od tih hladnih pojmova znanosti, vjeruješ u to da će jednom biti bolje. Da ako živiš mrak svakoga dana, da će jedan od sljedećih dana biti barem malo manji mrak. Tako da će... Vjeruješ da ako si bolestan, vjeruješ da ćeš ozdraviti. Ili ne vjeruješ da ćeš ozdraviti, što ti tekako utječe onda i na tvoje To je posebno liječenje. U medicini, u liječništvu, bitno da ljudi imaju vjeru u ozdravljenje i zdravlje. Tako je. Dakle, čak i u medicini će doktori reći koliko je to važno. Dakle, vjera je ono što... Ja mislim da smo od vjere kao ljudi zapravo sazdani. Bez vjere apsolutno ništa. Na kraju krajeva vjera u našim odnosima nema međuljudskih odnosa bez vjere. Ako ja ne vjerujem u drugu osobu, potencijal druge osobe, emocije druge osobe, ja s tom osobom uopće ne mogu graditi odnos. Jel? Tako da je vjera nešto što je ključno uopće da bi se digli iz kreveta, ali onda da bi radili, da bi gradili naše odnose i tako dalje. Ali evo, ponovit ću nešto što je već više puta rečeno, ali mislim da to uvijek treba ponavljati, da nije u redu kada religija monopolizira vjeru, jer vjera pripada svakom čovjeku bez obzira vjerovao, dakle, u apsolut ili ne. Matija, čujemo li se? Čujemo se. Slažeš li se ti, Matija, da je zapravo vjera u samoga sebe, između ostalog, ono najvažnije što nas pokreće i što nam je naša, znači da imamo pravo na zdravlje, bogatstvo, položaj i sve ostalo u društvu što postoji da možemo ostvariti ako isključivo i samo vjerujemo u sebe? Pa vjera u samoga sebe ima smisla do određene mjere. Ona ne bi trebala prerasti u alternativnu religiju ili kult samoga sebe i štovanja neke vlastitosti i osobe. Ja upravo, ako bih morao sažeti riječ poganstvo, u jednom da je to relativizacija odnosa čovjek-bog koji postoji u drugim vjerskim praksama, gdje se zamučuje taj odnos i gdje čovjek sam sebe počinje poimati Bogom. Dakle, promatramo li povijest zapadne civilizacije u kontinuitetu, vidjet ćemo kako je došlo do prve duhovne revolucije, duhovnog prevrata uspostavom klasičnih monoteizama, dakle judaizma, kršćanstva i islama, da bi naposljetku sada došlo neko
stanje repoganizacije zapadnih društava, odnosno krah tradicionalnih monoteističkih religija, posebice kršćanstva na zapadu, i koje kakvi pokreti, idejno-vrijednosni fenomeni koji se mogu opisati nekom vrstom sekulariziranih religija kao, recimo to jednostavno, nužne intelektualne i mentalne aparature za vjeru koja nije usmjerena u tradicionalno pojmljenoga Boga, nego u nešto drugo. Tako da mnogi fenomeni kojima danas... Imamo malih tehničkih problema. Matiju ćemo kasnije opet uključiti u emisiju. Petre, tebe smo kao znanstvenika iz područja prirodnih znanosti koji se bavi i duhovnošću ostavili na kraju. Pa reci, je li vjernik danas zaostao pojam? To je zaostala... Mi kršćani smo... Zastarjeli oblik ponašanja. Jel neki tvrde da znanost i religija ne mogu ići ruku pod ruku kao što je to nekada bilo? Dakle, da se u modernom društvu to više, da je to negativno i isključivo čak. Znanost i religija je vrlo, odnos znanosti i religije je vrlo ozbiljno filozofsko područje koje je jako razvijeno, ali o tome nećemo ovdje pričati. Zaostao i nema prava, mi kršćani pristojemo na to. Mi znamo da nemamo prava i mi se odričemo prava, to je to. Mi to na to pristajemo. To ne da znači, bi se razumjeli. To ne znači da se treba raditi takvim ljudima nekakav tip nepravde. Ali za to je, sankcionirano ustavima. Država i sve je u redu. Ja tu ne vidim nikakvih problema. Ja ovdje neću sada... Ja sam najviše u emisiji pričao o vjeri i baš mi je bilo zabavno slušati ovako. Dobro, iznenadi nas s nekim novim promišljenjem. Nećemo akademski. Ajmo ovako. Evo, Matej 11.28. Dođite k meni, svi koji ste izmoreni i opterećeni, i ja ću vas odmoriti. Ovaj tip povjerenja prema gospodinu je vjera. Okay? Ja ću popiti ampulu koja će mi produžiti život za 10 godina, je povjerenje u znanstvenu metodu koja nije vjera. Ja ću se pljunuti 3 puta iza ramena ako mi mačka prođe crna ispred puta, je povjerenje to hoću reći, povjerenje u kaotične snage koje upravljaju svemirom, i to je praznovjerje. Dakle, u kršćanskom smislu vjera je isključivo povjerenje prema gospodinu. I takav tip povjerenja se ne može steći bez sakramenata. To ne znači ali sada... s obzirom da mi imamo gledatelje koji nisu vjernici. Idem u ovom tamo. Smislu. Mi se znači obraćamo sada i njima, zato smo proširili temu koja nije samo vjera vezana uz religiju i duhovnost, nego i u idem druge tamo. Stvari. To je, kad si spomenuo duhovnost, da samo to još kažem. Gospodin je lijepo rekao, ko jede moje tijelo i pije moju krv, ostaje u meni i ja u njemu. Sad se pitate kako tijelo može ostati u drugom tijelu. Ja imam jednu ruku i drugu ruku, vidite da ne može ostati. Nema prožimanja. Ja ostaje na onoj duhovnoj razini. U tom je trik. Dakle, cilj kršćanskog života je, citirat ću Serafima Sarovskog, velikog ruskog duhovnika iz 18. na 19. stoljeće, kad ga je Platonov pitao, pa koji je smisao kršćanskog života? I on veli stjecanje duha svetoga, dakle spasenje. E sad, idem na ovo što ste vi pod povjerenjem i vjerom, lagano ste malo pomiješali ufanje i nadu. To sve čovjek ima. Pa inače ne bi bio čovjek, ne bi se dizali Aleksandar i svi ste to rekli, ne bi se dizali iz kreveta sutra da nemamo to ufanje da će biti sutra ljepši, možda ljepši dan. Ne bi se dizali iz kreveta da nam razum ne govori da će se zemlja zarotirati. Još jedan pa će ponovo doći... Ali barataš sa 3 različite kategorije. Vjera, ovog ajde uvjetno rečeno ne teološkog tipa, ufanje i razum, to su 3 različite kategorije. One jesu isprepletene i utječu jedna na drugo, ali kažem, nisu baš ista stvar. Upravo to kažem. Znači, ja sam tu ufanje krenuo. Ufanje je sasvim normalno za čovjeka. I ja, znači, ako promatramo, recimo, životinje. Kod životinja nema ufanja. Oni se ponašaju instinktivno. Ali ufanje je priželjkivanje. Neka vrsta priželjkivanja. Vjera je neka vrsta determinizma bez izvanjske potvrde da je čovjek na pravom putu. Dobro, evo mogu ti čak i to prihvatiti. Rekao sam da neću ulaziti u akademske rasprave. Ovo ufanje o kojem ja govorim, to je ono upravo što ste vi rekli, povjerenje u samoga sebe, pa povjerenje u prijatelje, pa u druge ljude. I to je sasvim normalno. Mi smo čista socijalna, emotivna
intuitivna i razumska bića. Razum nam je potreban kad govorimo o vjeri zato da shvatimo teološke postavke. Nema shvaćanja teoloških postavki bez razuma. Čovjek koji teologiju jako dobro poznaje, a ne barata sa duhovnošću koja proizlazi iz sakramenata, nema pojma o tome što je vjera. Ima jako puno otaca na istoku koji kažu neće vam biti teologija dovoljna za spasenje. Čak vam može biti nekad i teret za to. Puno otaca na istoku koji tijekom stoljeća, koji su čak neki od njih bili nepismeni, a znali su psalteri i knjige svete na pamet. Zato su ih 100.000 puta isponovili tijekom svojih molitvi. I onda, ako se vratimo skroz, recimo, na istočnu duhovnost koja je na zapadu zapažena kod benediktinaca, oni svoju duhovnost i svoje povjerenje prema gospodinu izražavaju na jedan jedini način, vrlo jednostavan, s jednom najkraćom mogućom molitvom u kršćanskom svijetu, a ona je najsnažnija od svih. I ona ide ovako. Gospodine Isuse Kriste, Sine Božije, pomiluj mene grešnoga. I tu je sve ispovjedano u kršćanskom svijetu. Priznaješ da je gospodin Sin Božji, priznaješ da te može spasiti, priznaješ da si grešan i priznaješ, daješ mu se u njegove ruke. U tom kontekstu to je kršćanska vjera i ako od toga odstupimo, onda zalazimo u nekakav drug tip duhovnosti koja ja priznajem da postoji, ja nemam problema, ljudi će si sami odlučiti. Dakle, zaključno, vjera je pitanje naše slobodne volje da svjesno odaberemo povjerenje u gospodinu. Ja koji sam profesionalni znanstvenik, ja imam povjerenje u znanstvenu metodu, inače ne bi bio znanstvenik. To inače bi se bavio, ne znam, umjetnošću, ne znam čime. Znanstvena metoda će nam najbolje odgovoriti kako svijet funkcionira u onom trenutku kada ćemo mi moći to na znanstveno validan način istražiti. Kako komentiraš onda sad ovo vrijeme dezinformacija to je prazno i pseudo znači, ja sam veliki protivnik teorije zavjere i ja imam na teorije zavjere kanonski pogled, ne dogmatski. Ovi ljudi koji vjeruju u teorije zavjere, oni imaju dogmatski pogled na teorije zavjere i to je po mom mišljenju pogrešno. Tu su čak i neki znanstvenici zabrazdili u dogmatski pogled na teorije zavjere. Ja imam kanonski pogled na teorije zavjere. Nešto od tih stvari u teorijama zavjere se mogu provjeriti, nešto ne, ali ne mogu se provjeriti oni ključni detalji da mi možemo cijelu priču povezati i da kažemo to je istina i laž. I to je trik. Ovi koji puštaju u promet teorije zavjere, oni računaju na to. Oni računaju na onaj heuristički mogućnosti našeg mozga, našeg razuma, koji nas tjera da prečacom spojimo neke stvari da bi nešto riješili. Imate u računarstvu, recimo, imate ove programere koji rade algoritamski, to su pravi profesionalci, i tad se algoritmu sve zna i zna se točno zašto program tako funkcionira kako funkcionira. I imate ove koji ide u heuristički... To su ovi stručnjaci što su nas namamili u društvene mreže. Društvene mreže su drugo pitanje. Imate ove koji idu heurističkim putem i on će naći rješenje. Ali ne može ga algoritamski objasniti i ne zna se zašto funkcionira. Program funkcionira. Znači, to je prečace koje mi u našem umu pokušavamo kroz razum dobiti, nam mogu olakšati neke stvari. Ali je odvući će nas od nekih ključnih stvari. Recimo, evo još samo ću ovo reći. Ovakva vjera, dođite k meni svi izmoreni. Znači, on ne kaže dođite k meni svi izmoreni, ja ću vam dati 5 milijuna eura. Ne, nego upravo kaže dođite k meni svi izmoreni, ja ću vas odmoriti. To je ono što nam treba. Znači, to vas tjera da vi odete na ispovjed za sve što ste napravili, od najmanje sitnice do najteže one moguće sitnice, mogućeg problema. Ali gledajte koji je trik. Vi ne možete otići na ispovjed ako se ne pokajete. I točno kod nas koji smo praktični vjernici. Da, ne možeš nastaviti raditi. Da, točno kod nas koji smo praktični vjernici. Točno ti znaš onaj klik koji ti se dogodio da si se pokajao i onda ideš ispovijedati i onda se pričestiš i to je onaj put spasenja koji te vodi. Ali onda ima drugi korak. Onda ideš ako si nekog povrijedio i onda mu kažeš čuj, oprosti, bio sam u krivu ili možeš to javno reći. Ja se jedanput po sezoni ispričam svim gledateljima koje sam negdje iživcirao. Imaš li se potrebu sada za nešto ispričati u ovoj ja sezoni? Sam se Zapravo nismo na kraju sezone, na kraju smo godine. Ja, evo, ako netko smatra da se trebam za nešto ispričati, evo ja se ispričavam. Znači, za one detalje gdje ja smatram da se nužno trebam ispričati, ja se ispričam i ja to javno činim. Ja mislim da sam ja jedini od javnih osoba u Hrvatskoj koji se javno ispričava. Ima trenutaka kada drugi smatraju da se trebaš ispričati, ja se i za to ispričavam. E, ako ima takvih trenutaka, evo ovog trenutka, sad je Banjak, evo, ravno u kameru gledam, poštovani gledatelji i gledateljice, bilo što da sam napravio, ako sam na bilo koji način uvrijedio, posebice u pretprošloj emisiji, ispričavam se najdublje od srca. Evo.
Evo, nije hvala. Nisi ti jedini koji se ispričavaš, evo je Džiboni se danas za to. A je, baš mi je drago zbog toga. To je razina iznad nas. To su umjetnici, to je drugo. Kratko, molim te, Lana, nemamo još puno vremena. Da, pa htjela bih se samo osvrnuti. Lijepo mi je kako je Petar iznio shvaćanje svoje vjere, ali isto ću upozoriti da vjera nije nužno religijska i da ako nije religijska, odnosno usmjerena ka Bogu, da ne znači da je nužno manje vjera i da čak i kada govorimo o religijskoj vjeri, nereligijskoj vjeri, vrlo lako zapravo zamjećujemo da je odnos nešto bez čega uopće govor o vjeri ne bi bio moguće. Bilo da se radi o odnosu prema Bogu, odnosu prema sebi ili odnosu prema drugome, pa ću tu ponoviti ono što sam spomenula i racionalnu i racionalnu vjeru, kako je tumači From, gdje je dakle vjera koja je nametnuta, koja nam dolazi od autoriteta bez da je propitujemo, koja je vjera zato što se kaže da je to vjera ta iracionalna, a ona racionalna je nešto izrazito djelatno što ide iz naših razmišljanja, naših emocija i što nas toliko prožima da zapravo postaje način na koji funkcioniramo, postoje naša karakterna osobina i onda zapravo obilježava naš odnos i prema poslu i prema drugim ljudima, iako smo vjernici na kraju krajeva prema Bogu. Recimo to iskreno naglas, pošto je Matija u tehničkim problemima, sad ću ja... Nije, otklonili sad ću ja smo. Samo ću jednoj rečenici ću zauzeti njegovu ulogu. Sve je to lijepo, tolerancija, demokracija, sekularnost, ne nužno je sekularizam, ali iz kršćanske vizure zapravo moja vjera ili vjera nekoga ko ne potpada po taj vrlo konkretan sustav istina, nagrada i kazni, jest manje vrijedna. Ona je, ako hoćeš, neznaboštvo, ona je, ako hoćeš, zabluda, jer kršćanin se mora boriti uvijek i svugdje za istinu. On ne bi smio ići čizmom na nevjernika, ali bi na ono što smatra grijehom, zabludom, na to bi trebao reagirati. Tako da nemojmo zapasti u Matija, neku vrstu... Vjerujem Matija, da će ovaj internet sada funkcionirati. Čujemo li se? Da. Evo, izvoli, čujemo reci se, što te muči. Čujemo se. Evo, žao mi je što sam u ovom bestjelesnom izdanju danas, ali kratko ću se osvrnuti na sve što je rečeno. Petar je dao odličan šlagvort spominjući teorije zavjere, jer one su zapravo jedan vid sekulariziranih religija današnjice. Dakle, neki svoju potrebu za nečim što ga nadilazi, a to je jedna od mogućih definicija religije, učitavaju u teorije zavjere, neki ga učitavaju u medicinu, neki u scijentizam, neki u političke ideologije, što je još davno Schmitt prepoznao, poput bilo nacionalsocijalizma, komunizma ili naposljetku liberalizma. Dovoljno je pogledati u što se preobražavaju bivše, nefunkcionalne crkve. Dakle, recimo u područjima gdje je do prije nekoliko godina bila islamska država, bivši crkveni, sakralni kršćanski hramovi pretvarani su u džamije, a na zapadu se crkve pretvaraju u shopping centre. Dakle, iz toga se metaforički rečeno može vidjeti što se štuje u pojedinoj civilizaciji. A što se tiče kršćana, oni su nerijetko lake mete svih tih sekularnih pseudoreligija i parareligija, upravo zato što su počeli poimati svoju vjeroispovijest, svoju religiju kao skup dosadnih pravila. Izgubili su zapravo svijest da je ona nadvremenska, kozmička, metafizička pustolovina koja svojom uzbudljivošću i sveobuhvatnošću nadilazi mnoge od tih kategorija na koje smo se osvrnuli. A mogu još samo nešto reći? Još ima, to možda ljudi ne percipiraju nekako, čak i vjernici. Vjera može biti jako nelogična. Može biti, ne govorimo o teološkim postavkama i o dogmama, ne, on, to se zna od kud su oni izvučeni. Sve što je gospodin rekao je napravio, to je dogma, ne može on lagati. Ne? Ali vjera sama po sebi ima taj element nelogičnosti i u onom trenutku si u vakuumu gdje ti razum više ne može pomoći i prepuštaš se gospodinu. Prepuštaš se, ne? I te, a razum ti govori, a čekaj, možda nije logično, znaš, ono, skačeš u rijeku, spasi čovjeka koji ima 120 kila, a ti ima 60. Nema šanse da ga spasiš ako ti gospodin ne pomogne. To je to. Nema to sigurnosti u vjeri. To je to. Marijana? Dakle, ovdje je bilo riječ o religijskom vjerovanju. Mislim da je moguće biti kršćanin ili vjernik neke druge vjeroispovijesti mimo religijskih struktura.
Također mislim da čovjek na temelju svog vjerovanja može biti kritičan prema religijskim strukturama i mislim kada imamo hijerarhijske religijske strukture, pogotovo ja opet vjerujem u tu svoju poziciju da je patrijarhat suštinski loš i maligan, da je moguće i legitimno braniti poziciju argumentirati da je vjera, hijerarhijska vjera, institucionalna, kada dođe dodir sa zemaljskoj moći, da makar u jednom aspektu, ne cijela možda, funkcionira kao ideologija koja podlježe kritici racionalnoj kao i svaki drugi oblik ideologije. Što ne znači da vjeru treba eliminirati. To samo znači da trebamo razgovarati o tome pa vidjeti gdje ćemo to doći. To je tema zasebna crkva. Ali to stalno se dogovaramo nikak da dođemo. Večeras da, to nije danas, institucija crkve da. Nije tema da. Ove emisije. Slažete li se da možemo. Pređemo na našu... Poštovani gledatelji, prelazimo za koji trenutak na našu drugu temu. Aleksandre, ovo je jedina rubrika ikad u petom danu, knjiga pod bor. To se svima sviđa i gledateljima i vama. S obzirom da je 2021. bila godina čitanja, pa onda sam vam dopustila da donesete i više knjiga od tri dogovorene. A ima svako manje od 5 minuta da predstavi svoje naslove i predloži gledateljstvu i sljedbi što bi bilo dobro pročitati, s tim da ćemo na Facebook stranici emisije objaviti poslije te naslove da ljudi mogu vidjeti o čemu se radi. Aleksandar je u niskom startu. Evo, što si ti izdvojio za... Budimo iskreni, 2020. je prije bila godina blefiranja kada su u pitanju knjige, a ne čitanja. To što netko komunicira da čita ne znači da čita. Pa se takvi vrlo brzo i raskrinkaju. Moj brežuljak znanja je ovaj put nešto manji, ali daleko koncentriraniji. Krenimo s Neilom Fergusonom. Friška knjiga Politika katastrofe. Čovjek na lijep način pokazuje da ono što nam se događa okreni nije prema kameri knjiga. Ni po čemu novost. Da smo se u ljudskoj povijesti susretali, naravno, sa daleko gorim krizama, ali pokazuje što je zajedničko. I paradoksalno, koliko god su ove krize danas tek sjena onih koje je čovječanstvo preživljavalo, da sad ne nabrajam bubonsku kugu, različite bolesti, naši odgovori su daleko kilavi, daleko su manje efektivni i on otprilike daje odgovor zašto je tomu tako. Inače, sa Fergusonom imam jedan odnos ljubavi i mržnje. Par puta sam ga uhvatio, volio on malo ovako smuljati i predviđanje mu nije najsnažnija strana. Ali ono što mu je izrazito snažna strana, čovjek patološki puno zna, on je izraziti polihistor, tako da ono grumenje znanja razbacano u ovakvim knjigama, gdje evocira neke epizode iz ljudske povijesti koje su ostale zaboravljene, a koje prestravljuju količinom, odnosno intenzitetom sličnosti s onim što živimo danas, neovisno o svoj tehnologiji, porecima, ne znam čemu što se u međuvremenu promijenilo, to uistinu šokira. Uz napomenu da je knjiga na stranom jeziku. Na stranom jeziku, nije još prevedena. Za sad nema prijevod na hrvatski. Inače sam ju čitao na Audible, ali sam je kupio za potrebe ove emisije, jer nema smisla tu mahati s nekim isprintanim papirom. Nije pristojno prema gledateljima. Tvoja žrtva će sigurno biti nagrađena. Možda. O propasti Europe ili barem o truljenju Europe ispisani su tomovi. Ti tomovi su uglavnom dosadnjikavi i patetični, ali ovaj engleski gentleman nije nimalo dosadnjikavi i patetičan i on je sve to provukao kroz jednu finu, onako distantnu satiru iza koje stoji itekako puno iskustva i konkretnog znanja onoga o čemu govori. Njegova glavna teza i moja teza posljednjih godina da su degenerirane mase Europe degenerirane od strane sve degeneriranijih elita Europe i on tu konkretno navodi od ulizivanja tuđoj kulturi, ekscesivno pljuvanja po svojoj kulturi, relativizacije zla, relativizacije patologije, psihopatologije, fiksaciju na redistribuciju, a ne toliko na stvaranje, uništavanje institucije obitelji, autoflagelaciju kulturološku, da ne idem u detalje. I također na stranom jeziku, ali u Hrvatskoj ima jako puno ljudi koji čitaju na engleskom. Theodore Dalrymple svojim spisateljskim imenom, inače Anthony Daniels. Mogu li te zamoliti, nemoj se naljutiti na mene, da malo ubrzaš da bi svi stigli? Apsolutno, nema problema. Unutar
uma ovog čovjeka zbivaju se stvari koje će nam u mnogo čemu suditi i presuditi Xi Jinping i to analizira na ne neki psihologizirajući način kako se to obično zna, nego čovjek koji mora pomiriti Maovu ostavštinu, Deng Xiaopingovu ostavštinu, specifični trenutak, specifičnu kinesku središnju banku i to čini na vrlo spektakularan način, pri čemu pliva u ovom bazenu piranja koji se zove Kineska komunistička partija, a pliva na način da se to na kraju sve utjelovljuje u vrlo sinergijskom djelovanju prema Europi. Ove dvije knjige preporučujem u paru. Izrazito smo puno izgubili smrću Rogera Scratona, čovjek koji je primarno bio evolucijski konzervativac, konzervativac na razini želuca, na razini nagona, onaj primordijalni konzervativac, ne nužno toliko politički konzervativac, iako ga se stalno gura u tu domenu. Kao što sam u prošlom preporučivanju knjiga pokazao da itekako predrasuda može odigrati dobru ljudsku ulogu, pesimizam može odigrati još bolju ulogu čovječanstva. On pokazuje da ne trebamo apsolutistički kretati sa moralno-ucjenjivačkim i higijeničarskim mjerama da bismo tobože ostvarili raj na zemlji, ali pokazuje da u međuvremenu možemo postići itekakvu promjenu ako ljude otprilike shvatimo onakvi kakvi oni jesu. Na udaru, poput matematike koja je proglašena u zadnje vrijeme u nekim zakucima, nekim sveučilištima kao isključujuća, kao diskriminirajuća, pa ajde da ne kažem fašistička, ljepota je također pod udarom i također relativizirana. Ali ono što on pokazuje, ljepota nije nikakav benigni pojam, to nije neki pojam to nije neki proplanak oko kojega ćemo svi plesati. To je izrazito turbulentna, bolna kategorija ljudskog postojanja, ali nam kao apsolut, kao nužni apsolut itekako koristi u nošenju sa životom na mnogim drugim poljima koja nisu samo estetska. Malo duži esej i na kraju, pošto uvijek ne mogu izdržati, jedan vrhunski, možda definicija noara, legendarni Jean-Pierre Melville, Vojske noći, smješten u Višijevsku Francusku, koju smo i prošli put spomenuli i koja je ovdje spomenuta. Lana, izvoli, imaš oko 5 minuta svojih. Da, knjiga koju sam počela čitati ljetos, pa je nisam završila, pa mi je dugo trebala. Sara Ahmed, Kulturna politika. A ti imaš tih problema da ne stigneš pročitati emocija, sve što si počela? Zato što uglavnom čitam više knjiga odjednom i onda ili se na jednu fokusiram ili mi druga pobjegne. No, da se vratim na knjigu. Kulturna politika, emocija. Meni se svidio način na koje ona zapravo emocije izmiče iz područja osobnog i subjektivnog i stavlja ih zapravo u područje socijalnog, pokazujući da emocije nisu nešto samo što proživljavamo na individualnoj razini, već da se one zapravo uče i u širem društvenom kontekstu. Inače, knjiga koja je onako, to je ono kako bi akademici pričali o emocijama, jel? S druge strane, nije najpitkija knjiga, ajmo to tako reći. S obzirom na temu, mislim da je mogla biti pitkija, ali meni jako zanimljive teze imam. Abraham Joshua Heschel, Čovjek nije sam. To je jedna knjiga jednog rabina koja je, ovo je nešto što bi zbilja preporučila širim masama ljudi koje zanima, dakle, religija, jer on tu ispituje, zapravo propituje Boga, spoznaju Boga, život, bit, biće, smisao na jedan vrlo jednostavan način kroz zapravo vrlo kratke pasuse i baš onako za svakog koga zanima duhovnost i koji je vjernik u religijskom smislu, knjigica koja onako pravi bombončić. Ovu sam smjestila u sredinu predstavljanja. Ova knjiga mi je jako važna, kao i svakoj feministkinji. Radi se pa skoro o feminističkoj početnici, a odlučila sam je danas ponijeti zato što je Bell Hooks, odnosno Gloria Watkins, nedavno preminula. Radi se o pionirki feminističkog pokreta, ženi koja nam je ostavila jako, jako puno. I svaki put kad me neko pita kako ja mirim kršćanstvo i feminizam, ja kažem, ljudi, čitajte Bell Hooks i daću vam sve odgovore. Neću puno dužiti, ali ću pročitati jedan njen, možda najpoznatiji, jedan od poznatijih citata. Kaže, moment kada biramo ljubav, počinjemo se kretati prema slobodi. Počinjemo se ponašati na način koji je oslobađajuć za nas i za druge. Čitajte ovu knjigu. Dakle, je da se radi o feminizmu, ali ovo je knjiga koja ide on kraj feminističke teorije i zapravo je baš jedan odlična literatura za one ljude koje ne zanima feminizam, a ipak treba i o tome nešto znati. I tu sam izabrala dvije knjige koje su poezija.
Naime, u zadnje vrijeme mi je malo previše stvarnosti. Evo, Bell Hooks stalno... Pada. Pada. Uprije tu s ovim. Kao da ne vjeruju u svoj vlastiti feminizam. Nećemo sad, pusti. Nemojte, internet će nam očadati. Dakle, tu sam izabrala. U zadnje vrijeme mi je malo težak život. I izrazito mi paše na večer čitati poeziju. Fali mi Olja Savičević Ivančević da bi imala tri gracije hrvatske scene poezije. Dakle, moje tri pjesnikinje trenutne. To su Monika Herceg, izabrala sam početne koordinate, jednu njenu stariju zbirku, i Marija Dajanović, Dobrota razdvaja dan i noć. To je najnovija zbirka koju imam od ove predivne mlade pjesnikinje. Dakle, njihova poezija je meni u ovom trenutku života sve i definitivno preporučam da si život uljepšate s poezijom. Matija, čujemo li se? Čujemo se. Evo, izvoli, predstavi naslove koje si izdvojio. Evo, ukratko. Pa, nerijetko se zna dogoditi da predstavljanja knjiga u ovim emisijama za mene budu dnevnik čitanja uživo, a posebno je zanimljivo kada knjige koje se čitaju u isto vrijeme zapravo poslože se spontano u jednu vrstu dijela sa nekim zajedničkim nitima. Dakle, imaju nešto zajedničko. Ja sam uzeo isključivo autore koji ne pišu pod svojim ili nisu pisali pod svojim građanskim imenom, nego pod nekom vrstom pseudonima ili obogaćenih imena. Prvo, klasik iz 19. stoljeća, iz 1887. Ksaver Šandor Đalski U noći. Riječ je o povijesnom romanu koji poneprije funkcionira kao briljantan uvod i vodič u psihologiju i sadašnjicu, uključujući 2021. godinu, hrvatske političke desnice, ali i hrvatske političke scene općenito. Dakle, čitajući ovoga ljeta nešto što je nastalo u drugoj polovici 19. stoljeća, imao sam osjećaj kao da čitamo onome što se tada događalo sa Miroslavom Škorom ili što se sada događa sa Hrvojem Zekanovićem i još mnogim drugim protagonistima hrvatske političke scene. Đalski je pisao, inače pravim prezimenom Babić, roman, zapravo roman ključa poput Aralice. Aralica nije prvi koji je pisao o aktualnim političkim figurama poput Mesića zabašureno, to je činio još Đalski, ali osim te bogate dokumentarističkog tog uvida u svijet hrvatskog, recimo to tako, pravaštva 19. stoljeća, on kao da je proročki naslutio ono što će se događati, pri čemu je očito dobro poznavao psihologiju naroda i neke vječno ponavljajuće obrasce hrvatskih ljudi u politici, medijima i onkraj tih kategorija koji su do danas pa je li ostale... moguće, Matija, da se narod uopće ne mijenja onda? Pa neke bitne crte se sigurno nikada neće promijeniti, ali potrebno je raditi na istrebljenju onih negativnih crta i kultivaciji pozitivnih. Čitanja je dobra metoda kako to postići i osvješćivanje nekih obrazaca koji se ponavljaju poput kletve u određenim narodima. Druga knjiga, Emanuel Željko Špoljar, petokoronaš, pravo građansko ime autora je Željko Špoljar, međutim, poput Pessoe, on barata s više pseudonima, jedan od njih je i Pavle Svirac ili književna grupi. Tako da ja ovu knjigu ponajprije doživljavam kao jedan, još jedan svezak u njegovom hrvatskom izdanju Balzakovske ljudske komedije u kojoj propituje različite sfere hrvatskoga društva. Dakle, pod krinkom književne grupi propitivao je svijet književnosti, svijet slikarstva, pa i svijet, medija, moglo bi se reći, kinematografije, umjetnosti i dakako medija. I mi se spominjemo više puta u njegovim kolumnama. Da, višekratno, upravo tako. U ovoj knjizi dolazi do malo intimističkije perspektive na razmeđu biografizma i autobiografizma i čini se kao da se ta povišestručena osobnost koja se ponekad samo kanalizira kao Pavle Svirac, ponekad kao Emanuel Željko Špoljar, a ponekad samo kao Željko Špoljar, zapravo hrva sama sa sobom kroz ovu knjigu. Njezine slabije stranice, po mojem sudu, su one koje su, rekao bih, špoljarovski bliske stvarnosnoj poetici, ali poticajne su mi one stranice koje, gdje on postaje, kao dakle dr. Jekyll koji se preobražava u Hajda, gdje postaje Svirac, gdje postaje književna grupi, i gdje odjednom knjiga poprima neke groteskne i fantazmagorične tonove.
također izvrstan uvid u psihu, ne samo ovoj, nego neke druge njegove knjige i općenito, recimo, evo, književna grupi koju također imam. Ovdje u uvid u mnoge slojeve hrvatskog društva, gdje su, za razliku od Đalskog koji je pisao o stvarnim ličnostima pod izmišljenim imenima, on radi suprotno, piše o stvarnim ličnostima, ali svodi ih na karikaturu. Ali upravo tako svedeni na karikaturu, oni ponekad odražavaju bit svojih osobnosti koje nismo mogli prepoznati u njihovoj prividnoj ozbiljnosti. Na posljetku, duhovna poezija nepoznatog pjesnika nepoznatog identiteta Svena Adama Evina s Bogom na ti. Dakle, tu su sabrano, tu je na više stotina stranica sabran čitav niz njegovih pjesama koje, nerijetko plešući po tankoj granici hereze, propituju odnos čovjeka i Boga, dijalogizirajući s Biblijom, i gdje se ovaj pjesnik koji je, dakle, za razliku od Đalskog i Svirca, još uvijek se ne zna tko se krije iza tog pseudonima, gdje, dakle, na vrlo zanimljiv način, na neki način nasljeduje ono što je Slamnik svojedobno bio u hrvatskoj poeziji. Dakle, on je istodobno i učen i zaigran, on je poeta doktus i poeta ludens u isto vrijeme, i ono što mi se najviše sviđa u njegovoj poeziji je s jedne strane uskrisavanje onoga tradicionalnog, što se očituje nerijetko u vezanom stihu rimi, dakle u nekim metodama pjesničkim koje su mnogi danas napustili, ali s druge strane potpuno otvoreno suvremenom, otvorenost onome poetičnom što nas okružuje u medijima, a da sami to ne prepoznajemo kao poetično, primjerice, ne znam, motivika Higgsova, bozona i slično, djeluje pomalo sivkasto i apstraktno, međutim kada je pretočena u poeziju poput ove, ona postaje dio nekih temeljnih pitanja o biti čovjeka i njegova odnosa prema transcendentnome. Tako da, eto, zaključit ću ovom zbirkom duhovnih pjesama. Hvala ti, Matija, za danas. Marijana, evo, dolazimo i do tvoje hrpice. Što si ti izdvojila? Evo, ja sam već ovdje reklamirala autore koji su pokušali afirmirati prosvjetiteljstvo u vrijeme postmodernizma koju vide kao krizu prosvjetiteljstva. Uz reviziju i kritiku pokušavaju izvući ono što je dobro u prosvjetiteljstvu i bez čega ne možemo. I to je jedan od tih autora, je Cvetan Todorov, Duh prosvjetiteljstva. Njegova knjiga koja završava nečim što je i Matija dotaknuo, a to je Evropom. Dakle, Evropa ima smisla ako sačuva najbolje od prosvjetiteljstva i to je daje korak prema univerzalnosti. Ja sam kao Lana donijela istu knjigu, ali neću je prešutati. Dakle, Bell Hooks, Feminizam i za sve. Donijela sam je zato što vrlo često vidim da gledatelji, gledateljice napadaju mene i Lanu kao deklarirane feministkinje i mislim da postoji u velikom dijelu stanovništva jako puno predrasuda, stereotipa i automatski negativnih stavova prema feminizmu. Mislim da je potrebno pročitati makar neki temeljni rad, razumjeti neke probleme, pa onda stvoriti stavove koje sigurno neće biti toliko crno-bijeli. Ja sam rekla, feminizam je skoro jedan bitan aspekt moje vjere. To je nešto čemu intuitivno idem od kad sam bila od malih nogu. Vidjela sam da u tom sistemu muškog supremacionizma nešto ne paše i ako hoću biti ja dostojno ljudskom biće, da moram biti feministkinja. Još jedna feministička knjiga, dakle, Spolni ugovor, ali donijela sam je najviše radi poglava o prostituciji. Zove se U čemu je problem s prostitucijom? Zato što mislim prostitucija jest ogroman problem i mislim da ovo cinično vrijeme dobro objašnjava knjiga zašto sve ne može biti predmet kupoprodajnog ugovora i ta pretakanje svega u tržišno tumačenje, u tumačenje ugovaranja, koje probleme sve krije i o kojoj stupnju nasilja, izrabljivanja i ljudskog poniženja i destrukcije i autodestrukcije u prostituciji jest. I riječ. Dakle, bakar to poglavlje pročitajte. I zadnju knjigu koju sam donijela je Najbliža književnosti. Puno politike uvijek ovdje ima kad govorimo o knjigama, ideologije, malo književnosti. A opet je i ideološko, zapravo psihoanaliza. Od početka se ima neku ljubavnu vezu sa književnošću i malo se pokušava postaviti kao žanr koji je nadknjiževno znanstveni, a opet priznaje da je u korijenu suštinski od Edipa književni žanr i opet psihoanaliza nastaje
u jedno vrijeme smjene paternalizma fraternalizmom i dosta je muškocentrično obojena sa puno jako predrasuda prema ženama, ali kasnije i mnoge psihoanalitičarke mijenjaju tu paradigmu i ovdje je riječ o jednoj ženi koja se bavi antropologijom, kulturnom antropologijom i psihoanalizom, ali ne freudovskom, nego arhetipskom. I to sam više uzela zato što se mnogim ženama to sviđa i cijelo vrijeme je jako popularna u gradskim knjižnicama. Moje su sve knjige iz gradskih knjižnica. Ja je još do kraja nisam pročitala, reći ću, ali mnoge žene kažu da im je pozitivno djelovala na njih, pa s obzirom na ono što sam pročitala i na to što vjerujem tim ženama, preporučam i knjigu Žene koje trče s vukovima. Sve iz gradske knjižnice, ništa ne izgleda reprezentativno. Kažu žene da ih probudi ta knjiga i djeluje prosvjetiteljski na žene. Da. Petre? Ajmo ovako odmah iznenadit ću. Odmah u glavu. Odmah u glavu iznenadit ću moje Hrvate. Evo jedna knjiga, ovdje se nadovezujem očito i na Matiju i na Aleksandra. Matko Marušić, ja ga poznam osobno, knjiga mi je poklon. Zanimljivo jedno štivo, ja nisam cijelu pročitao, ne stignem sve odraditi, ali zanimljivo jedno štivo koje obrađuje vrlo jedan osoban pogled, može se reći subjektivan, na Hrvate i hrvatstvo i tako dalje. Čini se da je potrebno u ovom trenutku od nesretne bitke na Gvozdu pa sve do bitke na Kninu koja je pobjednička bitka na Gvozdu, Svačić pada, izgubljena Hrvatska država nakon Pakte Konvente par godina nakon toga. Puf, i to je to. To je jedna 800-900 godina želje da se ostvari ta Hrvatska država. Ostvaruje se sada i on je vuče kroz jednu liriku od Vladimira Nazora i njegove lirske pjesme Zvonimirova lađa koja je nasukana, ali Hrvati kroz generacije odsukavaju hrabri. Na koncu konačno je odsukaju u 20. stoljeću i sad je trebalo čuvati. Spominja li se kletva u toj knjizi? Ima i toga, ima da. Ima. Zanimljivo je, dosta je onako, vidjet ćete čovjeka koji izravno kroz razgovore, dijaloge sa drugim Hrvatima raspravlja uopće o tim problemima koje muče Hrvate. Namjerno ovdje govorim isključivo o Hrvatima. Nije kliše, Hrvatska je država Hrvata. Osim što je građanska, logično je da bude država Hrvata. Ustav garantira svima nama ostalima sve. Nije nikakav problem. Glupo je da ne kažemo da Hrvatska jesu je Hrvati, nego država. Što drugo. Da, Hrvatska je nacionalna država. Pa da, država. To je to. Ali evo, pročitat ću vam samo dvije rečenice. No željezna čeljust nije nestala. Misli se na onaj fantomski jal koji mrzi Hrvatsku, koju želi uništiti. Nastavlja dalje. Ne može više gristi, pa šapće da je naša država razočarenje, naše domoljublje zaostalost, a vjera besmislena. To je na Aleksandra nadovezivanje i problem sa raspadom vrijednosti u Europi iz ko zna kojih razloga. Ali sada idemo malo prema veselijim temama. Vraćam vas kroz natrag na Hesioda. Malo kasnije od Homera živio, to su epski trenuci uopće u povijesti zapadnog razuma. Imate Homera 8. 7. stoljeće prije Krista, Hesiod danas vjerujemo da je to tako 7. stoljeće. Racionalizacija grčkog mita i ulazak u doba razuma. Par stoljeća nakon toga Tales iz Mileta se pojavljuje i eksplozija razuma nakon prodora židovske antropologije u grčko-rimski svijet. Grčki svijet je zbog Aleksandra Velikog po definiciji bio multikulturalan i općenito kozmopolitski. I prodora židovske antropologije i zakona, znači kod Hebreja, nije element na vjeru. Mi imamo Krista kojemu vjerujemo da će doći i iskupiti nas. Znamo da je na križu umro za nas. Ali oni imaju zakon. Mojsije je gledao Boga oči u oči. Oni ne moraju ništa posebno vjerovati. Oni imaju zakon. I to ulazi u grčki svijet koji je razuman i ulazi nešto što Grcima izgleda kao bezumlje. Naravno, židovima je Krist izgledao kao sablazan, ali taj spoj rađa ovu Europu koju danas imamo i svo ovo ljepotu razuma koju je Europa, zapadna civilizacija, stvorila. Idemo dalje. Evo, izvoliš. Inače, samo da kažem, to je, ja ću to reći, to je Demetra izdanje, luksuzno izdanje, jako slatko, pravi ne može si slatko bombončić. Ali možda ima priznavali pravi bombončić. Možda ima u knjižnicama. S lijeve strane na grčki izvornik, s desne obrnuto, s desne grčki, s lijeve prijevod na hrvatski. Idemo dalje. John Polkinghorne, nažalost, preminuo je
u visokoj dobi u ožujku ove godine, Cambridge, Vjera u Boga u doba znanosti. Napravljena je knjiga na osnovu predavanja koje je imao na tu temu na Yale-u. Inače, čovjek je bio, oprostite, fizičar, ali je bio također i anglikanski svećenik. Izvrsno štivo koje nas kroz razum uvodi u filozofiju odnosa znanosti i vjere. Tu mogu samo reći ovako čisto kratko. Kod mene na fakultetu mi smo sada napravili jedan centar za proučavanje odnosa znanosti i vjere, tako da će se taj dio filozofije pokušati u Hrvatskoj afirmirati na akademski način. I konačno poslastica, apsolutna poslastica, autobiografija Billie Holiday. Billie Holiday, kraljica džeza. Dobro, oni vole blues vamo tamo, to je za mene džez. Nevjerojatna sjeta, tuga koja nije beznadna, žena koja je melanholija, žena koja je, po mom mišljenju, nadmašila sve pjevačice prije nje i sve koje će bar sljedeći 100 godina nakon nje doći. Evo, pročitat ću vam samo jednu rečenicu. Jako tužna priča. Crnačko dijete u teškim vremenima. Prva rečenica njene autobiografije kaže ovako, prevodim izravno. Mama i tata su bili dečurlija kada su se vjenčali. On je imao 18, ona 16, a ja 3. Pa sad si možete zamisliti kako je to kad crnačka djevojčica rodi sa 13 godina i kako taj život izgleda. Još jednu rečenicu ovdje ću vam pročitati iz toga. Ali oba su bili siromašni, a kada ste siromašni, puno brže odrastete. To je jako, jako. Billie Holiday, apsolutna kraljica. I tu vas sada, vratit ću vas tu i na razdoblje šansona u bivšoj državi, taj dio je recimo bio dobar i dobro je bio razvoj. Po mom mišljenju, kraljica hrvatskog vokala, gospođa Gabi Novak, meni posebno omiljena. Vraćam se također na dive Hrvatske, recimo gospođa Meri Cetinić, također draga. I to konačno, evo, ovdje recimo na ovom CD-u, izvrsna suradnja, za mene je sreća. Izvrsna, to je nevjerojatno jako dobro. Meni je poklon od jedne drage prijateljice ovaj CD. I konačno, za kraj, sin od gospođe Novak i od gospodina Dedića, Matija Dedić, rukopis, izvrsna stvar. Imate čak i DJ-a Dusa. Jako, jako lijepo. Imate Fusion, imate jazz, to je apsolutno. Ja sam veliki ljubitelj jazza, ali ovo je, Matija je tu svaka čas. Taman sam te htjela optužiti da si jedan klasičan lik kad ono... Ne, jazz je moj prvi izbor. Ja volim i klasiku i elektroniku, Tangent Dream, ali volim i rock, ali jazz je prvi izbor. Ne, spomenuo si DJ-a, pa DJ Dus ovdje je izvrsan. To je stvarno. Dobro, to je sve. Evo, od mene evo imamo sve. Još kratko, minutu i pol, možete komentirati izbore. Aleksandar je imao onu knjigu sa kritika stanja Europe. To ja znam, nisam ju pročitao. To je, čitao sam samo ove revije, ove kritike. Izvrsna. Mnogo ljudi se, hajde, na neki način navuklo na Douglasa Murraya, ali njegov argument je meni, to je preturban, presumoran argument. Mislim, stvar je već toliko sumorna i turobna da ne treba i autor, da kreator djela ne treba biti takav. Ovaj, s druge strane, kao jedan onako istinski aristokrat, kako obrazovanjem, tako i načinom života, to sve provuče kroz humor, utoliko je snažniji dojam nakon svega. A on iza sebe ima, to sam spominjao u jednoj od prošlih emisija, on ima iza sebe 20-30 godina humanitarnog rada u Africi. On je vidio i ubojstva, i krv, i nasilje, i vidio je u Britaniji i narkomaniju. I kaže da tu nema ničeg posebno plemenitog. Niti je vidio da je društvo nužno te ljude učinilo takvima. To je jedna onako poprilično provokativna teza u našem vremenu kada se traži krivac za sve, a pogotovo za ljudsko zlo. To je zapad duhovno umirića sfera. Ja bih pohvalio tu Ilanu i Matiju, isto Ilanu i Marijanu. Feminizam koji se odmiče od aktivizma, od tipa ideologije koja stvara problem, treba ga promovirati ženama, treba pomoći. Moderno društvo ne mari. Imate, osim prostitucije, imate pornografije, imate enormnu količinu nemorala koji zapravo žensko tijelo prodaje kao meso. Zato je kapitalizam to dozvoljava. Lana, još jednu rečenicu. Feminizam je neodvojiv od aktivizma. Objasnit ću to kroz životopis autorice Sare Ahmed. Ona je dakle radila na sveučilištu, ona više ne radi na sveučilištu. Otišla je zbog
seksualnog zlostavljanja na sveučilištu i sada radi kao nezavisna znanstvenica. Hvala ti, Lana. Predložili smo gledateljima uistinu velik broj naslova. Dragi komentatori, hvala vam na još jednoj neobičnoj godini. Poštovani gledatelji, želimo vam sretan i miran Božić, bez obzira na to slavite li ga kao vjernici ili zbog tradicije. U novoj godini želimo vam sve bolje nego što je bilo ove, ali o tome više 7. siječnja kada se vraćamo nakon blagdanske stanke. Pratite nas i pregledavajte putem aplikacije HRTi za sve pametne uređaje ili na YouTube kanalu HRT-a. Sutra je Božić, redovita repriza na 3. u 9 sati. Ugodnu blagdansku večer i srčan pozdrav za 2 tjedna.